Srdačan pozdrav poštovani gledatelji, dobro vam večer i dobrodošli u prvu ovotjednu zapadnu stranu, ovoga puta iz ureda gradonačelnika grada Pule Filipa Zoričića. Priču ćemo otvoriti sa onim najaktualnijim prijedlogom proračuna za 2024. godinu. Gradonačelniče, hvala vam na prijemu ovdje u vaše prostorije. Evo, hvala vama što ste došli, dobro nam došli, pozdravljam sve vaše gledateljice i gledatelje, drago mi da ćemo moći razgovarati o aktualnim temama, one koje nas očekuju, one koje su za nas, vjerujem. Svakako ono što je najaktualnije i sa čime možemo započeti jest prijedlog proračuna grada Pule za 2024. godinu. Vijećnici na sjednici gradskog vijeća u srijedu 13. prosinca odlučivaće o najvažnijem financijskom dokumentu ove godine predložen u iznosu od 103 milijuna eura. Očekujete li da će biti prihvaćen? Očekujem da će biti prihvaćen. Nekoliko je razloga. Ona najvažnije je da je zaista ove godine taj proračun uključiv. Moram reći da javnost zna da smo prihvatili 50% prijedloga IDS-a, prihvatili smo 60% prijedloga platforme Stranke Možemo, 18 od 22 prijedloga nezavisnog vijećnika, bivšeg člana IDS-a, kolege Marina Lerotića, 65% malo više prijedloga SDP-a, 70% prijedloga moje nezavisne liste. Prema tome, itekako uključiv proračun, 17% veći nego lani, ali itekako projektan. Ono što sam govorio nekoliko navrata, dakle ove dvije godine smo mi zapravo slagali gradsku upravu, imali nekoliko reorganizacija i promjena, pripremali dokumentaciju za sve one projekte za koje uopće nismo imali ni papirića. Prema tome itekako veliki posao smo obavili, pokazali jednu upornost u cijelom tom poslu, transparentnost o kojoj stalno govorimo, ali najvažnije je evo da dokument prođe. Ja se zaista vjerujem da će proći, da će kolegice vijećnice i vijećnici prepoznati upravo tu uključivost. Moram napomenuti da sam vam prihvatio i dva amandmana, jedan od strane HDZ-a, jedan od strane SDP-a. Kolege iz SDP-a su predložile manji paušal za krevete. Kad govorimo u turizmu, dakle, da on bude u iznosu od 100 eura po krevetu, a kolege su iz HDZ-a vezane za doprinose, porezne doprinose vezano za gubitak prireza koji je bio 4 milijuna eura nosio. Mi smo od 1. siječnja ćemo biti manje na 4 milijuna eura. To smo prihvatili u određenim kalkulacijama, tako da zaista jedan uključiv proračun. I vjerujem, dobra rasprava također na gradskom vijeću, jedna konstruktivna rasprava i da ćemo onda dalje krenuti sa projektima kako ide. Dakle, vratimo se samom prijedlogu proračuna. Generalno, što možemo reći, kakav je proračun za nadolazeću godinu? Pa on je, reći ću najprije, konstruktivan, on je afirmativan, on je projektan. Definitivno, dakle, nakon što smo evo uredili bulevar, krenuli u realizaciju uređenja puno više fasada nego do sada, posložili i proračun i upravu i zaista se posvetili svakom dijelu grada, obilazeći mjesne odbore, slušajući, propitkivajući probleme sugrađanki i sugrađana svakodnevno, evo, pokušali kroz povećanje proračuna, kroz kapitalne projekte koji nam napokon slijede, od kupališta stoja nadalje, zapravo obnoviti grad. Grad koji je oronuo, grad koji je zapušten, grad koji smo naslijedili prazan. Mislim na poruku upravo događanja adventa koji nam je upravo u gradu i razno raznim programima. Pa reći ću tako, obnovom kazališta nakon 40 godina, ako hoćete u kulturi, ako hoćete sportskim investicijama, obnove terena i na SRC Veruda i ome što kreće na Valkanama i ome što je oko Drozine, koja govorimo o pomoćnim terenima, atletskim stazama na Verudi i tako dalje, dječjim igralištima od Velog Vrha, Nobileove, evo Valice koju skoro otvaramo. Mislim da su to stvari gdje smo pokazali na koji način i kako radimo. Zasigurno je puno problema, problema od javne nabave do manjka ljudi u upravi, međutim moram reći da smo napravili transformaciju uprave, mnogi su ljudi otišli u mirovinu, 55 ljudi je otišlo, 53 je došlo, to je jako važna brojka, se samo jedna brojka promovirala u medijima, da ljudi odlaze, da niko ne dolazi, da pače istovjetno je tome i to su sasvim normalni procesi kada je u pitanju ili odlazi u mirovinu ili nova uprava, rekao bi nekakvi novi vjetrovi. Tako da proračun vjerujem da će napokon krenuti onaj put obnove našega grada, zapušteno kupalište stoja više tako neće biti, nedavno smo potpisali i tu mehanizam, novo i tu razdoblje gdje za Pulu odlazi 20 milijuna eura. Od toga je velika investicija i za obnovu, energetsku obnovu Karlo Rojica, i za biciklističke staze, a posebice kupalište stoja kao jedan od identiteta grada. Završavamo zadnje razgovore za projekt Đardine sa konzervatorima. Također, vjerujem, krajem godine iduće krećemo obnovu Đardina i sadnju još 40 stabala. Nastavljamo proširenje obilaznice. Vjerujem da ćemo u veljači i nadalje ožujku potpisati ugovore za potpunu obnovu lukobrana u suradnji naravno sa lučkom upravom. To nam je želja i sa Rivom, uskoro imamo razgovore i sa ACIEM oko izgrade glavnog projekta. Marsovo polje, prostor
starog hipodroma će također postati sportsko-rekreacijska zona. Ulažemo do godine preko 1 milion eura. To će biti jedan nogometni teren, ali sve ostalo će biti vezano za rekreaciju svih, rekao bih, kategorija naših sugrađanki i sugrađana. To su važni projekti. Oni koji su na također i tekako važni, vidjeli se, završio arhitektonski natječaj za vrtić na Valmadama. To će biti novi gradski vrtić. Uskoro, kroz par dana, nam kreće obnova vrtića Centar, u koju ulažemo preko 1 milion eura. Završili smo svu dokumentaciju, dobili sva sredstva za nadogradnju škole Šijana, čekamo se odgovor za školu Kaštanjer, sigurno se će biti pozitivan. Prema tome, to su sve stvari koje smo mi pripremali ove 2 godine i moram reći da smo u godinu i nešto dana dobili europskog novca, što kroz Fond zaštite okoliša, što kroz MPO, što kroz projekt Pula Sjever, kanalizacije i aglomeracije, gotovo cijeli jedan proračun, 100 miliona eura. Prema tome, kad se sve to zbroji, to je sve radila ova gradska uprava. Nastavili smo projekte stare gradske uprave i uložili dodatne sredstva. Kad govorimo o coworkingu, evo uskoro, zahvaljujući upravo našem angažmanu početkom mog mandata, kada nismo htjeli raditi onaj polivalentni centar, Moranička bolnica se završava. Tu smo partneri sa sveučilištem i to je također jedna jako lijepa priča. Projekt Malog Lipskog kazališta je veličanstven projekt koji je gradio na čelu ravnatelj Arheološkog muzeja Darko Komšo i njegov tim i tim arhitekata i projektanata. Mi smo taj projekt stare uprave završili, to je ITU mehanizam. Tako da je postalo i smiješno više pričati o starim novim projektima, to su projekti našeg grada, nešto će ostati za svih nas, svih generacija i gradonačelnika, gradskih uprava, tako da vjerujem će zaista u tom duhu i vijećnice i vijećnici prihvatiti ovaj proračun. Ali mi smo prepoznatljivi po socijalnoj politici najviše, vjerujem ćemo o tome danas razgovarati i to je zaista jedan forte ove gradske uprave i na čelu odjela je kolegica Sokolov koja je zaista pokazala na koji način možemo imati tu jednu socijalnu komponentu grada, a sami znate, ja kao nekako dolazi iz obrazovanja, se tiče obnove i škola, vrtića i ulaganja u mlade, centar za mlade, da je to zapravo naša glavna politika i naravno Pula grad kulture kroz koncerte ljeti, je li to Pulsko kulturno ljeto koje smo ustanovili, jesu li to koncerti u areni, je li to jasna politika kulture, je li to obnova kazališta. Nije ovo intervju za hvaljanje, ovo je zapravo jedna analiza onoga što je bilo i što će biti zajedno sa svima, dakle i sa svim vijećnicima, bilo pozicija, opozicija, jer tu isto nismo jasni, ali jasni smo samo da svi volimo ovaj grad i da svako gleda na svoj način, ali da je u svemu tome važno da radimo pošteno posao koji radimo i da se nekako gradonačelnik na dispoziciji svim ljudima i da se kao čovjek nisam promijenio. Sad ste odgovorili i velikim dijelom na ovo moje sljedeće pitanje. Ukratko, usporedba proračuna sa prošlogodišnjim i evo izdvojili ste, vjerujem, najvažnije stavke na kojim će se on bazirati novi. Pa zasigurno da je, kao što sam rekao, ovaj proračun ove godine bio i graditeljski i projektni, iduće godine također je graditeljski i projektni. Znači, isto vremena da budemo radili sva ta gradilišta koja sam vam nabrojao, od Marsovog polja i tako dalje, Kupališta Stoja, sada da se ne ponavljam. Isto tako mi pripremamo dokumentaciju. Po meni najvažniji dokument je u sve one zelene politike kojima idemo dalje. Podsjetit ću javno samo digresije da smo elektrane stavili i na dom sportova i na 2 osnovne škole, da s tim projektima nastavljamo dalje, ali isto tako da smo prijavili obimne iznose na sufinanciranje, pa tako i obnova dvorane na Velom Vrhu, a i prijavit ćemo i dvoranu osnovne škole Tone Peruško. I kada govorimo o dokumentaciji, to sam htio reći da najvažnije je zapravo da ćemo završiti glavni projekt sa dozvolom vezano za obnovu patinača. Dakle, želja nam je da imamo komplet papirologiju gotovu do kraja 2024. godine kako bismo 2025. krenuli u obnovu patinača. Prema tome, to su sve važne stvari. To su sve važni projekti i nema točke u kojoj se nismo dotakli, a da je vezana za naš grad ili dio grada. Tako, ne možemo sve obnoviti, ne možemo sve napraviti. Mi za to jasno. Ja shvaćam dio ljudi, dio sugrađanki i sugrađana koji su imali velika očekivanja od ove gradske uprave od mene. Međutim, u 2,5 godine moramo biti realni i reći puno je toga napravljeno. Mnoge stvari se još trebaju napraviti, ali naravno da prihvaćam kritiku za ono što nije. Možemo li se u svim ovim projektima nadati i proširenju Pulske obilaznice? Je, to je jedan od kapitalnih projekata. Mi imamo 8 kapitalnih projekata, nemamo 50 kao što je to davno rečeno. Imamo 8 kapitalnih projekata, jedan od njih je za obilaznica. Imamo još jednu tamo pravnu točku, međutim idemo u projekt dalje. Uskoro ćemo objaviti natječaj za izvođača radova, tako da možemo i s tim projektom dalje. Gotovi su na papiri za Kupalište Stoja. Ponavljam, identiteti grada, Kupalište Stoja, Đardini, zasigurno da su nam važni. U idućem razdoblju, bio to ja, neko drugi, zasigurno da nas čekaju Kandlerova i Promajska. Mi ćemo ove godine uložiti 350.000 eura u svu dokumentaciju za Kandlerovu, tako da možemo završiti, imati komplet papire i za taj dio. I zasigurno će ova gradska uprava za sebe ostaviti i početak kapitalnih projekata, neke završiti,
a isto tako završiti dokumentaciju, imati spremne papire za nastavak budućih projekata. Javna garaža, jedan također od naših obećanja u predizbornoj kampanji, mi smo tu izabrali izvođača glavnog projekta, sad će ići i izrada glavnog projekta, potom natječaj za izvođača radova. Tako da ja sam siguran prije ljeta, nakon ljeta, nebitno, 24. godine će ići i početak radova na javnoj garaži. Započeli smo sa rolo garažama, međutim znam da ljudi čekaju garažu, znači ima 450 mjesta po sadašnjem projektu, vjerujem i svoj jedan rekreativno-sportski sadržaj također. I evo, uz uređenje ulica koje nas čekaju, Valturska ulica, nastavak uređenja Mutilske ulice i još nekih dijelova grada, naravno da su tu veliki projekti koji nas čekaju iduće i one godine poslije Valdebečki put i Paduljski put, nastavak radova. Evo, to su zaista ono, nema gdje ne dotaknemo, a istovremeno se sada i kanalizacija nakon koliko desetljeća i na Velom vrhu i u Šijani, prema tome, to su sve stvari koje radimo, proširenje groblja je jedna od tema, sad evo vjerujem da nećemo stići sve nabrojati, ali to je sve ono na čemu mi ovdje radimo. Imamo puno socijalnih mjera koje smo uveli, radujemo posebno da smo postigli podizanje cenzusa do 300 eura ljudi koji imaju mirovinu, što je jednostavno uopće žalosno da neko ima tako malu mirovinu, ali evo pokušali smo s te strane pomoći zajedno sa podružnicom, pulskom podružnicom Hrvatske stranke umirovljenika, dogovorili da tu umirovljenicima je besplatan prijevoz. Tako da pokušavamo kroz razne segmente i promjenu pravilnika socijalne skrbi, povećanje nekakvih dodataka na sve to skupa, evo pokušali zaista sve kategorije stanovništva pomoći. Ove 2,5 godine smo podigli razine primanja i plaće na svim razinama, od vatrogasaca gotovo preko 300 eura. Ove 2,5 godine su veće plaće do vozača autobusa, pometača, svih tih kategorija radnika koje su pri gradu. Dvije teme koje su svakako pobudile, neću reći najviše pozornosti javnosti, ali dosta, a koje ste ih i u uvodu spomenuli, jesu tema Marsovog polja i kupalište Stoja. Pa evo malo detaljnije. Malo detaljnije, dakle, Marsovo polje će biti sportska rekreacijska zona, kao što sam i rekao prije 2,5 godine kad sam postao gradonačelnik. To po nikakvim zakonima pravila nije mogao biti, nažalost, nogometni kamp NK Istra 1961, bio bih najsretniji čovjek da je mogao biti. Međutim, kako je to javno dobro? Javno dobro se ne može dati trećim osobama na korištenje, može ga samo grad iskoristiti. Rok je do 1.1.2026. godine, mi ćemo tamo graditi jedan nogometni teren i ostalo će biti rekreacijska zona s različitim sadržajima. Jeli, od javnog fitnessa na otvoreno do ostalih pump and track pozicija i tako dalje. Niti ja sad ne znam nazive svih tih kategorija modernih, rekao bi, sportova i rekreacija, ali će zasigurno biti za svih. I tu želimo stvoriti zaista jednu zonu otvorenu za sve, koju će ljudi slobodno koristiti i da će to biti jedan prostor, ja ga zamišljam pun zaista djece i bit će naravno jedan prostor ograničen i za kućne ljubimce, za pse, da ljudi mogu također tamo rekreati svoje životinje. Prema tome, taj dio, što se tiče kupališta, znači ide u dvije faze, iduće godine 1 milijun eura, 2025. godine 1 milijun eura. Što se tiče kupališta Stoja, to je ogroman projekt, mi ćemo naravno po svim pravilima struke i konzervatorima ostaviti izgledom kakav on je, samo će biti modern, uređen, imat će jednu svoju društvenu zonu, imat će restoran, ne znam, kafe, bar i tako te sadržaje. Kabine će biti uređene, opet pravedno raspoređene, tradicijski koje je koristio prije moći do sada. Ništa se tu neće mijenjati, ali će i pristup biti uredan, jer nama je želja istovremeno uređivati i završavamo projekt cijelu onu stazu prema valovinama, tako da to bude zaista sređeno, ili biciklička staza, pješačka zona, mjesto za parkiranje i tako dalje. Prema tome, zaista ja se nadam i vjerujem da ćemo u kraju 24. godine imati lijepo uređene prostore, ali on će se nastaviti su dugački projektom i kroz 25. godinu, kao i što je projekt Đardina. Također u uvodu ste spomenuli i rekli, vjerujem da možemo reći da su to i jedni od ključnih projekata koji vas očekuju, izgradnja dva vrtića Valmade i Sisplac i rekonstrukcija dječjeg vrtića Centar. Je, to su projekti za koje smo mi izvukli i dobili europski novac, potpore 40%, za Sisplac još čekam odgovor, ali to će ići, jer zaista je ogroman fond sredstava koje Europska unija uputila prema Hrvatskoj. Za školu Šijana dobili smo potvrdu financiranja 100% iznosu 3 milijuna eura, gdje će ići dogradnja škole po projektu i izborili smo se nakon ne znam koliko godina, može cijelo desetljeće, sredili smo jednu česticu koja je bila upitna pravno kod škole Kaštanjer, tad joj smo riješili, o tome i škola i zna informaciju, znaju i roditelji. Ja sam bio tamo u školi na sastanku sa predstavnicima roditelja. Mi smo poslali idejno rješenje na ministarstvo, idejno rješenje mora potvrditi ministarstvo, kao što je to bilo sa školom Šijana. Kad potvrdimo u glavni projekt, idemo dalje u realizaciju projekta. Očekujemo također sredstva u velikom iznosu, daj Bože 100% i za školu Kaštanjer. Time rješavamo problem jednosmjenske nastave u našem gradu. Vrtić Valmade i želja je ove uprave kako širenje na Karšiole i taj dio grada, tako i preko zaobilaznice. Valmade su prvi taj
potez, arhitektonski natječaj je bio, pobjedio najbolji projekt, to će biti predivan vrtić i nama je želja zaista sa dogradnjom Sisplaca centra i Valmadama imati što više djece u gradskim vrtićima kako bismo anulirali probleme sa jednim dijelom privatnih vrtića koje imamo. I evo, pokušat ćemo zaista taj dio realizirati, projekti će ići, sredstva smo osigurali, danas da će proći proračun i da možemo da krenu dalje. Kada govorimo o školama, evo i Kaštanjeri i Šijana, vjerujem da je veliki kamen sa srca pao i roditeljima što se tiče jednosmjenske nastave. Je, samo treba i puno strpljenja. Dakle, roditelji su imali puno strpljenja, neki će možda čak i otići iz škole, škola bude završena, realni rokovi su najmanje godinu i po dvije, dok završite dokumentaciju i krenete sa izgradnjom, ali ćemo mi imati tako dvije sređene škole koje će raditi u jednom smjeni i Pula će s tim biti onda sređena. Nakon toga su procesi dugoročni, drugačija možda mreža škola i tako dalje, ali da možemo aplicirati, hoćemo, vezano za školske dvorane, da ih uredimo, tako da nećemo od toga odustati. Također smo i aplicirat ćemo i školu za odgoj i obrazovanje, isto u tom dijelu. Škola Tone Peruško nam je tu prioritetna. Evo, tako da imamo puno tu još tema, ali mi ćemo zaista biti spremni sa dokumentacijom i sa sredstvima, pa evo, vjerujem izgraditi. Tema je puno, posla je puno, ali evo na jednoj od vaših zadnjih konferencija za medije spomenuli ste i niz projekata vezanih za zelene površine, odnosno evo za tu temu. Je, ja sam tu izdvojio i za sami razgovor, dakle nekoliko tih zelenih tema, od uređenja novih zelenih površina u Palisinoj, formiranje novih drvoreda na obilaznici, ozelenjavanje parkirališta Verudela, urbana šuma na Movidalu, ozelenjivanje urbanih vrtova, uređenje novih zelenih površina na hidrobazi, to je projekt preko 200.000 eura. Potom uređujemo autobusne nasrešnice, to je dio novca koji smo dobili iz Fonda za zaštitu okoliša, oko 6 milijuna kuna. Energetska obnova društvenog centra Rojc, park grada Graca, završavamo potpunu dokumentaciju, taj dio ćemo uređivati kao inkluzivni park, dok nam je Montezaro želja da bude STEM park, u tom dijelu idemo naprijed. Dalje nastavljamo sa Dolčevitom, to je jedan ogroman projekt, mi smo naslijedili, dakle, projekt Dolčevite gdje je gradska uprava dala 1 milijun kuna, mi smo došli bili na nekih 14 milijuna kuna. Kako je ritam takav da se zgrade obnavljaju, ali ide sporije, tako ćemo ove godine izdvojiti za početak 6 milijuna kuna i ići dalje sa projektom. To je ogromna brojka, to je ogromna brojka fasada nego što je to do sada. I to je dobro, to se vidi, vidi se mnogi radovi. Ono što me posebno raduje, prihvatili smo tu jednim dijelom prijedlog SDP-a, ne u potpuno obimu koji su oni mislili financijski, ali to će biti ugradnja liftova, dakle ide novi zakon, država će financirati 40%, 30% grad, 30% sustanari u zgradi, isto tako prijavitelji preko svojih upravitelja, vjerujem da će se ljudi aktivirati, mi imamo negdje 70 zgrada koji zadovoljavaju takvu potrebu i evo mi ćemo izdvojiti za to dio sredstava i pomoći ljudima također. To je prvotno za osobe s invaliditetom, za mlade obitelji ili koji imaju malu djecu, imamo zgrade sa 5 katova, 5 do 7 katova koji imaju lifta, prema tome i u tom dijelu također idemo pomoći koliko možemo i uređujemo parkove maksimalno gdje je to zapušteno. Posjećam i Valica, ogroman zapušteni prostor, će postati sad predivan prostor u gradu. Nobileova, Veli Vrh i evo više ni ja ne znam što smo sve uređivali. Zasigurno nas čeka puno posla oko rotora, malih plastičnih, da oni ne budu više plastični rotori. Tu nas čeka puno posla, neke pozicije iziskuju također rotore, je li to kod bazena, je li to izlazak iz Krležine ulice. Neće to biti 24. godine, ali zasigurno možemo projicirati što i kako grad može puno funkcionalnije raditi nego što je to bilo do sada. Kad spominjete evo konkretno liftove u višestambenim zgradama, moramo reći da smo velikim dijelom grad starije populacije, tako da vjerujem da će biti jako dobro prihvaćeni liftovi što se tiče višestambenih zgrada. Ja se nadam da hoće, ljudi će se aktivirati kao što je bilo za Dolčevitu, kao za fasade, dakle oni se sami dogovore, motiviraju, mi smo tu potpora, mi financiramo fasade gotovo do 80% iznosa, posebice u prvoj zoni, ali i drugdje se obnavljaju fasade, uskoro će objaviti i nove zgrade koje su obnovljene. To je dobro, jest, istina je, imamo dosta starije populacije, moramo na njih još više misliti i to nije dovoljno. Mi moramo do godine plaćati iznos i za božićnice i podići cenzuse i pomoći i za Uskrs i za Božić i svako mjesečno, rekao bih svakodnevno, ali nažalost mirovine su male. Ono što je također važno, idemo na dogradnju doma za umirovljenike sa županijom. Vjerujem da će tu biti novost što se tiče grada, jedno javno-privatno partnerstvo također vezano za dom umirovljenika. O tome još ne izlazimo u javnost. Evo, to su neki pomaci u ovom kratkom vremena koliko možemo. Međutim, moram reći također da smo mi grad mladih, da smo i sveučilišni grad. Mi ćemo uskoro izaći s jasnim politikama vezano za stambene politike. To će biti u 5 točaka detaljno, ne bih danas govorio još novitete. To će biti posebna preskonferencija, ali to je zasigurno nešto što će mnoge potaknuti uz poslove stanove koje će ići
tu smo nešto zapeli s projektantom, ali ide dalje. Uz nove poslove ići ćemo s nekim našim novim stambenim politikama, mi ćemo i graditi naših 6 stanova, ali to je mala brojka. Imamo jedan, rekao bih, dobar primjer koji ćemo predočiti upravo za mlade obitelji i kroz dugoročni najam, ali možda i kroz kupnju, da idemo taj dio i naravno idemo u stambeno zadrugarstvo, potpisali smo ugovore, ići ćemo u taj dio, dakle, da ljudi se udružuju u zadruge, da si rade stanove zapravo po nabavnoj cijeni, da se tako laički izrazim, i to je jedan dobar oblik stambene politike. To će biti dobre stvari i vjerat ćemo s tim pomaknuti crtu upravo toga, jer ljudi čekaju stan, ne mogu kupiti stan. Ljudi iznajmljuju puno apartmana ljeti i nama je želja zaista da grad ima što više deapartmanizacije, da ljudi mogu biti 12 mjeseci u svome stanu, a i da se iz druge strane i bave održivim turizmom. Evo, to je također tema za raspravu. Zaista su brojni projekti i teme kojima se bavite, ali evo, pripreme radnje za 2024. već ste nešto i rekli, izrada projektne dokumentacije za patinađu, mala škola Šijana, projekt energetske učinkovitosti, Giardini, Pragrande. Tako je, javna rasvjeta, Pragrande, projektna dokumentacija. Zašto Pragrande nam je ušao i tu mehanizam? Zato smo dobili tih 20 milijuna eura, pulišnja 33 milijuna. Nama je želja da Pragrande bude veliki park gradski, velika zelena oaza praktički u centru grada, to ćemo i ostvariti, ali moramo pripremiti dokumentaciju. Moram reći dozu kritike, dakle, malo dokumentacije smo mi naslijedili ovdje u gradskoj upravi za te stvari koje bi promijenile grad. Ponavljam, nastavili dobre stvari, ali malo toga što je identitetski važno za ovaj grad i pomučili se, potrudili se. I zato još jednom zahvaljujem ja, iskoristit ću priliku sugrađanka i sugrađanima na strpljenju, stvarno čekajući nas ove 2,5 godine kad će biti nešto. Dosta se toga radi, ali zaista je trebalo puno truda i sa ljudima iznutra koji zaista puno rade u upravi i u institucijama i u gradskim poduzećima da se stvari pomaknu i promijene. Često se može čuti da je Pula socijalno osjetljiv grad. Hoće li se to i manifestirati na proračunu za nadolazeću godinu? Pa hoće. Dakle, mi povećavamo zaista generalno sve to što se tiče društvenih djelatnosti, gotovo za djecu i mlade 28%, za sport 13%, za kulturu 13%. Socijalno osjetljiv grad itekako, dakle, od besplatnog prijevoza za primatelje mirovine od 300 eura, sufinanciranje najamnine stanova zdravstvenim djelatnicima deficitarnih zvanja, povećanja sredstava Crvenom križu, povećanje iznosa za programe gerontodomaćica, usluga pomoći u kući, cena podrške 521. Promijenili smo bili odluku u socijalnom skrbi, prema tome iskoristit ću priliku također ovim putem i zahvaliti svima koji su pomogli, to su djelatnici Crvenog križa, udruga Naš san, njihov osmijeh i naravno pročelnica Sokolov, kolegica Irena Peruško, cijeli tim ljudi koji je, sjedite se priče Samačkog hotela, koji je selio poslije u Pomer. Sad smo i taj problem riješili, više gotovo nikog nema u Pomeru, ostala nekolicina ljudi, taj problem smo također riješili upravo zahvaljujući angažmanu tih ljudi. Sjedite se i stana za osobe sa autizmom, također riješili smo problem bunkera na kružnom toku gdje su također bili beskućnici. Uveli smo jedan od prvih modela u Europi, Housing First. Potom smo poklonili kuću također ljudima sa smetnjama koji su eto se osamostalili. Surađujemo sa udrugama, pokušavamo zaista prilagoditi sve gradske institucije i ustanove osobama sa tjelesnim invaliditetom u suradnji sa Dosti udrugom koja okuplja upravo takve ljude koji bi trebali biti zapravo izjednačeni. Svi su mi ljudi jednaki i to je želja kroz povjerenstvo koje ćemo sad osnovati zaista da pokažemo tu jednu inkluzivnost, uključivost, da smo svi ljudi isti, jednaki, samo da trebamo pomoći onima kojima je teža pokretljivost ako ulaze u zgradu i tako dalje. Tu nas čeka puno posla, uređujemo prometnice na takav način, ali moramo i zgrade i institucije i želimo to napraviti. Prema tome, evo, mislim da smo pokazali, zaista rekao bih uz onaj dio grada kulture, da smo i pokazali jednu socijalnu osjetljivost, tako nam je to važno. A grad sporta jesmo, puno je sportskih uspjeha, kroz razne prijeme koje smo imali 2,5 godine, to smo i pokazali. Zaklada za sport je jedan važan dokument gdje smo mi pokušali i uspjeli kroz van proračunska sredstva pomoći treneri sportašima. Evo, zaista, gdje nam su bili tu uspješni kickboksači iz našega grada i Marko Đin i Elizabeta Crnković koji su evo osvojili svjetske titule prvo i treće mjesto i oni su zapravo zahvaljujući zakladi i ljudima koji vode zakladu na čelu sa kolegicom Mateom Sagadi, Elisom Peršićem i ostalima koji su u timu, su odradili svoje pripreme i evo otišli na natjecanje međunarodno. Prema tome, mnogima smo pomogli i nastavljamo dalje s time. Dakle, pokušat ćemo zaista kroz što je moguće više van proračunskih sredstava pomagati ljudima, jer tu zaista ima poslovnih ljudi, subjekata koji mogu pomoći gradu, koji žele pomoći gradu i to se događa, samo to smo nekako formalizirali i to je jedan dobar potez.
Gradonačelniče, prosinac je nekako vrijeme možda i za zaključak godine koja nam je na izmaku. Čuli smo koji su planovi i projekti u planu za nadolazeću. Kako biste zaključili ovu godinu, kako ste njome zadovoljni? Pa ja mogu reći da je biti gradonačelnik Pule zaista velika čast i velika odgovornost i velika radost. S druge strane, ja sam od početka čovjek koji je prisutan na ulici među ljudima i zaista želim biti ne blagonaklon, ali zaista na dispoziciji svima i ja vjerujem da je to tako, da ljudi to osjećaju. Naravno smo mi svi ljudi sa vrlinama i manama, sam često puta rekao, vjerojatno sam čovjek sa više mana nego vrlina i volio bih da zajedno ovaj grad guramo prema naprijed. Žao mi je što je ozračje u nekim trenucima bilo negativno, što se stvarala slika da se ništa ne radi, ništa ne valja i da grad na čelu sa mnom, da ja ne volim ovaj grad i da nekako nije pozicija ovdje da to radi. Neki su me nazivali slučajnim gradonačelnikom. Ja obožavam ovaj grad, Pula je hrvatski Rim, od toga ne odustajem. Pula je zaista grad, to smo pokazali kroz razna događanja i poglede kako vidimo Pulu, kako sada, kako kroz idući 30 ili 40 godina. Bila je teška godina iza nas, kada govorim politički, mi nemamo većinu u vijeću, to uvijek moram ponavljati, ali sam zaista zahvalan svima koji su i nezavisnim vijećnicima, i HDZ-u, i SDP-u, kolegama koji ništa nisu tražili, ali su podržali. Pa se nadam će tako biti i za ovaj proračun, a vjerujem da će me i ostali iznenaditi, je li to IDS, SDP ili neki drugi. Prema tome, evo, žao mi je što se često svađamo na gradskim vijećima. Ljudima je, ja mislim, to dosadno slušati. Ljudi žele zaista da afirmativno idemo naprijed i vjerujem će iduća godina biti takva. Ali s druge strane sam zadovoljan s onim što smo mi napravili, kako grad funkcionira uz sve situacije turbulentne koje su bile, ali važno je da ostanemo isti, da ostanemo pošteni i da ne lažemo. To su tri principa gdje grad mora funkcionirati dokad ja budem gradonačelnik. Tako da zahvaljujem svim sugrađankama i sugrađanima na strpljenju, na dobroj volji, na lijepim susretima, je li to na Verudi, subotom na kavi, je li to na tržnici, je li to na ribarnici, je li to bilo gdje na javnim mjestima ili kad se sretnemo i na kritikama koje upute kad me vide. Mislim da je to dobar znak slobode da mogu reći ono što misle i ono što promišljaju. Sjetite se da smo puno toga prošli ove godine i da su građani pokazali što misle u mnogo čemu, u različitim temama. Prema tome, evo, iskoristit ću priliku zaželjeti svima i sretan Božić i sretnu novu godinu, da zaista dođu u grad, advent je puno ljudi i da kroz jedan mir, kroz jedno sretno stanje, rekao bih, duha, da kroz osmijeh, da najprije mislimo na naše noniće, da mislimo na našu djecu koja su naša budućnost i da im takav grad ostavimo. To je jako važno. Živimo u teškim vremenima ratova, kad smo se nadali da ratova više neće biti i zaista bih zato volio da bilo bi mi drago da ljudi se posvete više sebi, da se gledamo u oči, da smo manje na mobitelima i da zaista iskreno progovaram ono što je. A ja sam tu uvijek, neka kažu uvijek što misle, ja ću biti najsretniji kad znam da je to konstruktivno, da je to dobro za grad, da ja to mogu popraviti, a u ostalom svi smo mi prolazni, prvi ja, prema tome doće neko i nakon mene, ali je grad taj koji ostaje. Pula je tu već tisućama godina, prema tome bit će i nakon nas, nemojme se odrećivati politikama, bitno je samo kažem da je pošteno i da je prema svima jednako. Hvala vam lijepo, s ovim porukama ćemo i završiti današnji susret. Hvala lijepo. Hvala i doviđenja. Sve ste čuli, puno je planova, projekata i svega onoga što nas u 2024. očekuje za naš grad. Hvala vam na praćenju još jedne zapadne strane. Srdačno vas pozdravljamo. Do novog susreta. Doviđenja.